Evo, hvala svima što ste došli na konferenciju zajedničku za medije svih 8 oporbenih klubova. Kao što smo i najavili, svi idemo u ovu zajedničku inicijativu oko saborskog istražnog povjerenstva vezano za utvrđivanje mogućih nepravilnosti u poslijeratnoj obnovi kuća, stanova i zgrada javnih namjena na području Republike Hrvatske. Najavili smo još prošli tjedan da ćemo usuglasiti tekst. Taj tekst, vjerujem da ste sada dobili, usuglasili smo taj tekst i danas ćemo predati u saborsku proceduru znači prijedlog za osnivanje ovog istražnog povjerenstva. Taj prijedlog su potpisali svih 8 oporbenih klubova te dvoje nezavisnih zastupnika, to su zastupnica Peović i zastupnik Nađ. Tako da što se tiče oporbe, to je gotovo cijela oporba. Mi u svakom slučaju očekujemo od HDZ-a i vladajuće većine da podrži osnivanje ovog istražnog povjerenstva, budući da su i sami rekli da žele da se to istraži, budući da su i sami rekli da žele da se to rasvijetli, budući da su rekli da se tu nema što skrivati, tako da ne vidimo nikakav problem da se krene u to. S druge strane, ja bih isto tako malo na početku samo podsjetio na kronologiju kako smo uopće došli na ovu temu. Znači, kada su počele dolaziti informacije sa terena da su kuće koje su obnovljene u poslijeratnoj obnovi teško stradale u ovom potresu, što se nije smjelo dogoditi, nakon toga je premijer najavio istragu. I samo nekoliko sati nakon toga došlo je priopćenje iz državnog odvjetništva u kojem su utvrdili da je policija pokrenula istrage. Zatim smo i mi iz oporbe, zastupnici iz oporbe, a isto tako i mediji, tražili popis tvrtki koje su sudjelovale u obnovi u Sisačko-moslavačkoj županiji i potresom pogođenom području općenito. I tada su iz ovog središnjeg državnog ureda za stambeno zbrinjavanje i obnovu ustvrdili da ne mogu dati te podatke, budući da je takozvana istraga u tijeku, iako su izvidi bili u tijeku, ne istraga, oni su rekli da ne mogu dati te podatke. Međutim, onda je premijer naredio tom istom središnjem državnom uredu da se ti podaci daju u javnost. Oni su objavljeni, međutim kako su objavljeni, onda su se počele redom javljati tvrtke koje tvrde da uopće nisu radile poslijeratnu obnovu na potresom pogođenom području. Tako da očito da tu imamo svakakvih u najmanju ruku neistina, nepreciznost i kontradikcija. Radi se, podsjetit ću, o istom središnjem državnom uredu koji je vezano za županovu kuću koju koristi, to je državnu kuću koju koristi župan Žinić, ustvrdilo da kada su išli antidatirati od kada je koristi, su onda pogriješili pa su rekli da se radi o datumu prije nego što je uopće zakon stupio na snagu, pa su onda priznali grešku, tako da samo da podsjetim o kojem se to zapravo uredu radi, a s druge strane i da podsjetim da upravo župan Žinić, čiji eto svaki dan otkrivamo novu državnu nekretninu koju koristi bespravno i besplatno, bio na čelu te poslijeratne obnove. Mi tražimo da se to istraži upravo u Saboru, budući da će ta onda ta, ajmo reći, istraga parlamentarna biti javna, moći će pratiti cijela javnost. Na taj način preko ovog alata možemo dobiti sve dokumente koje tražimo, budući da prema Zakonu o istražnim povjerenstvima sva državna tijela su dužna istražnom povjerenstvu dati sve dokumente koje tražimo pod prijetnjom novčanih kazni i kazni zatvora. Isto tako svi su se dužni odazvati na poziv pred saborsko istražno povjerenstvo. Mi smo u ovom tekstu, kao što možete vidjeti, ja neću sad čitati ove ciljeve i koga bi sve od institucije zvali i nekako najavili koje bi to bile institucije, koje bi to bili ljudi. I želimo da se što prije krene sa ovim, sa radom istražnog povjerenstva, kako bi se što prije rasvijetile sve činjenice i zbog sustavnih potencijalnih nepravilnosti, prije nego što krenemo u novu obnovu, nakon ovog potresa 29. prosinca u Sisačko-moslavačkoj županiji, Karlovačkoj županiji i Zagrebačkoj županiji, ali isto tako i onu obnovu koja još uvijek nije počela nakon 22. ožujka i potresa koji se tada dogodio. S druge strane, isto tako želimo proširiti cilj ovog istražnog povjerenstva na poslijeratnu obnovu svih 150 nešto tisuća objekata i u drugim dijelovima Hrvatske, budući da se u velikom broju slučaja radi o objektima koji su isto tako na trusnom području i nadamo se da i potencijalno su na neki način rizični u slučaju nekakvih novih prirodnih katastrofa kao što su potresi.
Vidjeli ste i ovdje na ovoj konferenciji za medije da među nama u oporbi postoje jasno svjetonazorske ideološke razlike. Međutim, svako ovdje želi da se pokrene istraga, da se dostavi dokumentacija i da vidimo gdje će ta istraga odnesti. Bez obzira gdje će odnesti. I da se utvrdi odgovornost i ono što je najbitnije da se to ne pokrije. Ako je to HDZ, ako HDZ ima hrabrosti za to, jer to svakako jest javni interes. Javni interes ljudi koji su sada stradali i javni interes ljudi koji bi mogli stradati u budućnosti. Ja se nadam da mi nećemo puno takvih objekata otkriti radi ljudi i radi sigurnosti ljudi. Međutim, ako je to, ako je stvarno javni interes i opće dobro, HDZ-u na pameti, onda će to podržati. Nema tu druge priče. Tako da iz te perspektive, ono što nas brine jest kada predsjednik vlade naziva medijskom hajkom priču ili istragu oko poslijeratne obnove jednako kao što medijsko hajkom naziva istragu oko nekretnina koje koristi župan Žinić koji je vodio tu poslijeratnu obnovu. To nas brine iz perspektive i govori o kontradikcijama unutar HDZ-a koji kaže treba istražiti, a s druge strane radi se o medijskoj hajki. Koliko god, čak i evo reći ću, jer znam da će to odmah biti odgovor iz HDZ-a, predsjednik vlade je jučer rekao da je od 5880 kuća koje je obnovljeno direktno od države, jer imali smo različite modele, i gdje je država dala novac, pa su građani sami gradili. Mi i to želimo da se istraži. Da li je tu bilo kakva konverzacija kad vidimo da župan, koji tada unutar ministarstva vodio poslijeratnu obnovu, koristi dvije nekretnine u državnom vlasništvu. Znači želimo i da se to istraži. Isto tako. S druge strane, i novac, kad su ljudi dobivali novac, i dalje je država trebala imati građevinski nadzor nad gradom tih nekretnina. S druge strane, od tih 5880 kuća koje je spomenuo premijer, samo je 3761 kuća tek pregledana, pa kaže evo samo 69 kuća za sada dobilo crvenu naljepnicu. Pazite, u brzinskom pregledu, mi nismo još imali detaljni pregled. Tako da vidjet ćemo što će biti još. I 185 žutih, pa je kolega rekao, to je oko 250 samo kuća koje su oštećene. To nije samo 250 kuća. Posebice ako to interpoliramo na 150.000 objekata, znači to za početak, čak i ovih 69 koji ima crvenu naljepnicu, to je negdje oko 2%. Znači ako ćemo sad to interpolirati na 150.000 u cijeloj poslijeratnoj obnovi, mi možda govorimo onda o 3.000 objekata koje bi da se 10 potres dobili crvenu naljepnicu. Toliko bi bilo oštećeno. Tako da to nije, čak i da su te brojke točne, a vidimo kakve brojke dolaze iz središnjeg državnog ureda i koliko ih možemo vjerovati, to je već dovoljno da se pokrene istraga. I da se vidi. I vidjet ćemo gdje će ta istraga odvesti. Da li je bio problem u zakonima, da li je bio problem u fazi projektiranja, da li je bio problem u fazi izvođenja, da li je bio problem u fazi javne nabave, da li je bio problem u fazi nadzora rada. Znači, kogod želi, kom god je javni interes da se to istraži i da se utvrde sve činjenice kakve god one bile, će podržati ovaj istražni projekt.